I pozdrav svima, ja sam Durak, dobrodošli ponovo u Layers of Fear. Ako želite da gledate i drugi dio ove igrice, obavezno se pretplatite na kanal, jer kad završimo s ovom, možda nećemo igrati do kraja, možda hoćemo, vidjet ćemo. Uglavnom, kad završimo s ovom, dolazi drugi dio Layers of Fear, zato što je ova horror igrica jedna od najboljih koju sam ikad igrao. Tako da idemo kroz ova vrata, da vidimo šta se dešava. Trebam naprijed. I evo, evo neka biblioteka, šta je, sad će me gađa knjige 100%. Ne smijem se ni okrenuti, svega. Gdje sam ovo, ba? Zatvaraju se sama vrata, ne moram ja više ni zatvarati. Treba još, možeš li ući, možeš. Idem, gdje idem? Mogu ići gore, mogu ići dole, ne mogu, mogu samo gore. A, moram zatvoriti vrata. Evo. Tako to ide u liftovima inače. Šta ću, ja sam čovjek sa sela, ne znam. I gdje idemo sad, na tavan? Sad smo ga tek popušili. Jer tu se dešavaju. Uj, vidi ovo! Jeste li vi vidjeli ovo? Jeste vi vidjeli ovo? Gdje me vrati dole? Vrati me dole! Dole nije bilo ovakvih stvorenja. O, o čovječ. He, pa što, nisam lud, izlazite od lifta, zovi ljude, nek dođu da me spasi. Ovdje u ovim rešetkama mi ne može ništa. Lijepi ga, mora se, znaš, mora se. Bio bi dobar sam klip da stojim ovdje. Ja ne smijem ni izaći tamo ovako. Tamo je. Gledaj koja su vrata, pa ko će ovo sve istražit, čovječe? Zaključano. Dobro, nećemo ni istražit. Čekam neki strašan zvuk. Gledaj, samo na pravo vrata može. Samo na pravo vrata. Molim? Aj sad kad se okrenim. Ovdje negdje ključ, jel treba zvit? Nije. Čekaj ba. Gdje je ključ? A traži mi da se vratim dole. 100%. Au, mene je strah. Otvorila mi se vrata. Zašto su mi se sama vrata otvorila? I opet neke slike. Mrzim sa slikama biti u sobi. Ključ. Ključ. Daj mi ključ. Ništa ima ovdje, ima neki papir, neću ga čitat. Tamo ne smijem. A jebi me ako ja smijem sad izaći, ja ne smijem izaći. Šta sad, nema ovamo vrata, imaju tamo vrata. Jel ovdje trebam? Hajde ovdje. Čujem kako svira. Šta je ovo? Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Ne. Oh, don't make me beg. Ne, ovo su njegovi glasovi u glavi. Koliko su jaki ovi glasovi, kako rade. Inače, čitao sam kako rade po posebnoj frekvenciji ove glasove. I tako da ono, straši vas sami zvukovi, a ja igram na slušalicama sa tako dobrim zvukom. Šta ću sad? Tamo ona vrata su mi odsvjetljene. E, njih trebam otključat. Vidiš, imam ovdje da bježim. Ovo mi je spremno za bježanje. 100%. Aj tamo. Aj tamo. Vidi opet vrata. Mogu ići gore? Ovo je na tava, neću. Neću. Zatvori vrata. Zatvori vrata. Zatvori vrata, neću da idem na tavan. Te im, jel moram ići na tavan ili mogu negdje drugo? Mogu i ovdje. Ujebote. Tamo se nešto čuje. Ovo je vatra, 100%. Vidi zaključano, vidi, moram ići na tavan. A nemoj me jebava da moram ići na tavan. Joj, gore čekam, a gore je vatra. Sad ću ja ovdje? Gori. Gori. A čitao vrijeme kako hodam po ovom i očekujem da propadnem dole, ali eto nisam propao. Imam ova vrata neka,
idemo dalje. Pa kolika je kuća ova kod mene? Gleda koja su vrata u kući, pa jesi normalan? Jesi normalan? Joj, čujem glasove. Zatvaraj! Jebijem ti! Beba je počela da plače. Idemo dalje. Wow, na tavanu imamo neku sjajno sređenu prostoriju. Ja ne znam gdje da idem. Ali ne smijem se nigdje okrenuti. Znači ne smijem, jebijem ti miš. Ima što ovdje, nema ovdje ništa, ima samo zamka za miševe. Tamo ne mogu ni proći, šta tamo piše? Make up your mind. Gledaj šta je uradio se ovog ureda. Ej, upali se svjetlo, upali svjetlo. Ne želim da mi iskače nešto odavdje. Vidi, ovdje nema ništa. Tamo ima. Joj, zvukovi opet. Zvukovi. Nema ništa, ali mene i dalje strah. Pali. Pali. Gledaj, na svakoj, gdje god se okrenem ima ovaj globus. Daj mi ključeve, imaš ključeve ovdje. Daj mi ključeve da bježim odavdje. Nema ovdje. Nema ni ovdje ništa. Nema nigdje ništa. Sad moram ići dalje, jel? Malo odišta, nema ništa. Ništa, samo druga vrata ova. Ostaju mi druga vrata. Šta je bilo? Šta se desilo sad? Uuu, sve se razvalo iza mene. Bježi odavde, pa neću tamo nići. Idemo ovamo. Imam ova vrata. Mogu tamo. Mogu. Ovo su vrata sa satom, fuck. Strah me sata. Čujte. Uj, 12 je tačno, sad će nešto biti s ovim satom. Bježi odavde, ja ne želim da budem ovdje. A, šta piše po ovim zidovima? Naopako, naopako piše. Ja ne smijem tamo da uđem. Ja ne smijem, zašto je uvijek ovo krenio, nema pojma. Imam neki osjećaj da moram. Evo, šta se desilo? Šta se desilo? It cannot be undone. A nemam pojma. Uj, šta je sad ovamo? Ne mogu sad tamo proći, ne mogu. Moram samo ovamo da idem. Okej. Okay. Idemo nekim dugim hodnikom. I čujem cuku. Ovog cuku kojeg sam crtu njega čujem. Nemoj me bava da ću sad čuti svaku sliku. Vidi, izgorio cuko, svega mi. Izgorio. Koga je zapalio? Joj, ovdje ima puno stolica. Samo da me jedna od ovih ne počne ganjat. Joj. Joj, bježi brzo. Opet neki hodnik. Mrzim hodnike. Čekaj, ja šepam sad. Zašto ja šepam? Imam ovdje vrata, zaključana. Tamo su vjerovatno opet zaključana. Znači moram ići pravo tamo na vrata. A kada vas ovako vodi na pravo vrata, znate da se najebali. Znate da se najebali, hajde. Ne slika, ne slika, zatvori, zatvori, zatvori. Ne slika. Joj, ne slika, ne samo slika. Moram sliku. Joj, sad kad se okrenim. Vidi ovdje slika. Sad se opet okrenim. Jebijem ti. Opet hodnik. Miš. Mogu sad ovdje? Mogu. Mogu sad i ovdje ući. Jebijem ti, šta otpadaš? Baš kad sam ja ušao. Ma šta ovdje, nema ništa. Jebijem ti, ko ne gađa s onim? Ko ne gađa? Bježi odavde.
bježi odavde, jebote. Ja, ljudi, već ne mogu više da izdržim. Daj, otvori. Već ne mogu više, planiram da stanem se s njima. Aaaa, čao, se otvaraju se vrata. Aaaa! Otvorila su mi se vrata. A zašto ja idem tamo gdje mi se otvaraju vrata? Ključ, ključ. I zatvorila su mi se vrata. Pali. Šta se desilo? Jebim ti, šta se desilo? Ja upalim ono ugaci. Čujem nešto. Ne smijem ti ja izaći tamo pa. Nešto je tu. Nešto mi dira štiku. Kuca! Kuca! O ne! What the fuck? What the fuck? Pal sjeću. Ne. Jebote. Ja ne smijem. Ja ne smijem. Hajde idemo. Idemo. Zaključano, ej. Zaključano. Zaključano, ovo je zaključano. Joj, čekam samo da mi iskoči nešto. Nemoj, molim te da mi iskočiš. Nemoj, molim te. Ima još jedna svijeća, ima još jedna svijeća. Pali. Pali. Svijetlio sam. Hajde sad iskoči. Hajde sad, kurva jedna. Hajde iskoči ako smiješ. Sad mogu otvrt vrata. Sad mogu otvrt vrata. Kako malo prije nisam mogu. Vidi. Trebam na ova gore vrata, ali na ona tamo, nemam pojma. Na ova vjerovatno. Evo neki sam došao. Neki sam došao, nemam pojma gdje sam došao. I evo, opet sam negdje došao, nemam pojma gdje sam došao. E, da li ima ovdje nešto? Nema ništa. Joj, ne u ovu sobu sa ovim gramofonom, sad će početi pjevat. Sad, samo čekam, samo čekam. Čekam. Joj, ne smijem se okrenuti. A! Nije ništa. Nije ništa. Nema ništa. Džaba sam došao u sobu. A, moram ovo okretat, a? Ajde, okrećem. An. Imam ploču, stavim ploču ovdje. I okrećem, jel? Evo. Zašto sam ja ubacio ovo? Znači, ja mrzim ovo. Ali nešto će se desiti zbog ove pjesme. Šta će se desiti? Ja ne smijem pomišljati. A čujem neke zvukove, ba. Stalno čujem neke zvukove. Jesam sad trebao sad vrat? Nisam. Nisam se trebao vrat. Pa šta sam onda trebao? Šta sam trebao vrat? Šta god da sam... Ja mislim da ću ja to vratiti u sljedećem klipu. Šta vi mislite? Možda sam u pogrešnu stranu, samo da probam tu. Nisam. Ajmo, okreće je puno ga. Puno ga okreće. Šta se je desilo? Nešto mi je ugasilo odmah. Odmah mi je nešto ugasilo. Hajde pjeva. Ja trebam nešto uraditi dok je ovo. Dok ova muzika pjeva. Trebam nešto da uradim. Ali ja ne smijem ništa da uradim. Trenutno. Uradit ćemo to u sljedećem klipu. Nadam se da ste uživali. Ja sam se isprepadao ponovo. Ponovo sam umro od straha koji do sad uvijek. Nadam se da ste vi malo manji. Nemojte stavljati slušalice. Šalim se, ako želite potpuno ugođa igrice, stavite slušalice. Sljedeći dio, odnosno drugi dio, uskoro ćete i to gledati kod mene na kanalu. Sad za sad igramo Layers of Fear. Prvi dio. Nadam se da ste uživali. Ostavite like. I pretplatite se na kanal, to bilo to i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!